Testis. Evo nas sa Filipom Videkom. Filip, hvala ti na vremenu. Evo, hvala vama. Kako si? Odlično sam, evo. Trening ide dobro. Sad sam malo odmorio ovaj vikend, bio je naporan. U nedjelju sam se natjecao na nekom grepnom turniru, tako da ovaj tjedan malo lakše. Pa svi znaju da se predstavio široj publici kroz FON. Zanima me kako danas gledaš na to iskustvo, kad je već prošlo neko vrijeme? Pa FON je bilo iskustvo iz kojeg se može dosta naučiti. Znači, ko čovjek se razviješ, jednostavno i ko osoba kad cijelo vrijeme moraš biti pod kamerama i razmišljati ko ti šta hoće postaviti kao neku negativu ili pozitivu i onda izvlačiti iz toga najbolje. Jer svako pitanje može biti isto tako zeznuto za odgovoriti, tako da moraš razmišljati šta pričaš, ali na kraju krajeva ja sam samo htio biti što više svoj i mislim da sam o tome. Bi ti bilo zahtjevnije fizički ili mentalni aspekt za vrijeme FON-a? Pa mislim da je bio fizički aspekt malo teži od toga svega. Ljudi na početku su pitali kako to da je ozlijeđen, a vide samo isječke toga svega. Bila je situacija di, ne znam, imao sam borbu sa kičom, sljedeći dan sam bio bačen po cijeloj dvorani od strane Crow Cupa, a treći dan sam otišao na neki taj vodeni park gdje sam isto nasio na kičmu i četvrti dan opet nešto radiš, tako da cijelo vrijeme sam bio u nekoj akciji, cijelo vrijeme se nešto događalo van toga gdje ti sad samo pratiš da se baviš borbom i da pratiš na šta jedeš, skidaš kile i to je to, nego imaš još 15 faktora na to sve. A tamo glavni trener ti je bio Miran Fabijan, kako ti je bilo iskustvo s njim raditi, kao trener i kao osoba? Sa Miranom je uvijek ludo i nezaboravno, kako da okreneš. Ali dobro je, gle, on je svojevrstan karakter, on je za sebe i nikomu to ne može oduzeti. Znači, on je baš lik za sebe, koga voli ga, koga ne voli, uopće ga ne voli. Ali po meni je korektan lik, po nama se odnosio stvarno uvijek korektno, čujemo se, u kontaktu smo, tako da mislim da po meni je stvarno dobar čovjek. Kao trener, kakav ti je bio? Kao trener je upravo onako kao je on rekao. Znači, on nije stvoren za trenera. On je jednostavno borac, ne nalazi se najbolje u trenerskoj ulozi i to je za njega. Ali doveo nas se na neke točke kao baš što se tiče inspiracije. Znao nas je inspirirati prije borbe dosta dobro i time nas unijet u taj fight spirit, ali mi koji smo malo iskusni već smo znali kako se boriti sa svime time i ušli smo sa mentalitetom, idemo po game planu koji je već napravljen. I to je to. Znači, finale FON-a, Arena Zagreb, puna dvorana i borba protiv Veljka Leksića. Kakav ti je bio osjećaj pred tolikim brojem ljudi boriti se? Što se tiče samo toga? Pa, ja sam bio potpuno sigurno da ću ja pobijediti tu borbu. Bio sam baš utreniran jako dobro, odradili smo vrhunski kamp, radili smo sve što smo trebali, išli smo nekoliko kampova, išli smo u CDS, išli smo u Trojan, znači odradili smo sve vrhunski. I eto, jedna greška me je koštala na početku. Znam da si imao problema sa stopalom u tom meču, pa da osim fizično, koliko ti je smetalo i mentalno to je, ako se ne varam, koliko ti je stopalo? Da, odmah, znači, pa unutar prve minute ja sam osjetio da sam pogodio kik, nisam osjetio da kad sam pogodio kik, nego kad sam vratio stopalo nazad dolje, da nešto tu nije kako se spada. Jer meni je čudno, ja inače kad sam u borbi, ne osjetiš bol, samo ideš kroz to sve i onda poslije kad se to sve završi osjetiš šta je bilo, ali tu sam bacio kik, stao sam na nogu i osjetio sam da me boli i onda sam u trenutku kako sam radio, samo sam pogledao dolje i vidio sam balon i onda sam rekao, ne znam, i onda sad sam išao samo na gas, rekao sam moram ga sad stisnuti, probao sam ga završiti u te prve 2 runde i onda sam se izgasirao i to je to. Dobro, znam da meč nije, zbog štopala nije išao kako je trebalo, ali kako bi gledao pripreme za taj meč u Grindhouse-u i išao si po drugim kampovima, kako bi spremio to sa pripremama na FON-u, na primjer? Koliko spremniji si bio? Ma bio sam puno spremniji, definitivno. Imam ljude oko sebe koji me navode, imam stvarno neki koji mi govore točno koji proces trebamo obaviti da bi odradio ovo ili ono. Tako da bio sam vođen kroz sve. Nije bilo sad, imamo ovoliko kila, pa kako da skinem sad ovo, pa se onda, ne znam, dogovaram sa svojim klupskim kolegama kako da sad skinem, šta da sad jedem, nego doslovno sve od A do Ž mi je bilo već postavljeno kako da odradim. Tako da cijeli proces je bio fantastičan i ako ništa, bar sam izvukao jako dobre stvari iz toga. I nekako sam prvi put dobio dojam kako je to biti profesionalac, ajmo tako reći. A kako su ti sad planovi za dalje? Se želiš u potpunosti izgraditi u FNC-u ili bi htio možda nekim manjim ili drugim organizacijama?
dobiti iskustva? Pa to je sve isto tak škakljivo pitanje, zato što opet dobio sam ponude i od FNC-a, dobio sam ponude od tih manjih organizacija, tako da mi smo sad na nekoj vazi. Definitivno bih volio nastaviti svoj put sa FNC-om, jer nekako to je već izgrađen put. Već bio sam i na Vikingsima, bio sam u FNC-u, radio sam FNC amaterske, profesionalne turnire, FON, tako da mislim da je sve nekako je postavljeno prema tome da idem prema FNC-u. Sad čekam neku konkretnu ponudu da se dogovorimo i to je zapravo to. A ako se to ne dogodi, idemo dalje. Dobro, možemo reći da si još mladi u sportu i ovako, pa me zanima di misliš da si trenutno najjači u kom segmentu borbe, a di misliš da imaš najviše za naučiti? Pa trenutno sam najjači zato što smo na to najviše i pozornosti obratili da radimo što više grappling, hrvanje i takve stvari, malo smo se ubacili u to. Jedno sam se ja isto nekim dijelom izbacio iz svoje prvobitne baze kojim je bio kickbox. Tako da nekako se sad počinjem vraćati i toj bazi i onda pokušavam to uskladiti da to sve bude nekako jedna struktura, gdje ja sam dobar i gore i dolje i da sam opušten u oba dva segmenta. Pa na ulazu u kavez te pratila religijska glazba. Koliko ulogu ti ima vjera u pripremama i u samim borbama? Koliko ti to pomaže emocionalno i mentalno vjera? Znam da si spomenuo to i na fonu. Da, mislim, vjernik sam definitivno. Nisam klasični vjernik koji bi svako mogao pretpostaviti kao kako idem po nekoj špranci. Vjerujem u Boga i kroz Boga radim sve stvari koje i pokušavam uspjeti. Dao mi je u nekih u tom procesu u kojem sam bio, dao mi je jako snage i jednostavno to čitanje knjiga i molitva prije borbe jednostavno mi je donijelo neki mir i automatski time sam prepisao da ovo je put koji moram pratiti kako bi mi sve to bilo lakše i to mi daje neko olakšanje kroz život, tako da je pokušavam se što više nekako pokušavam biti u skladu sa time što i govorim. Znači ako govorim stvari koje radim, onda radim dobro. A tko bi rekao da ti uzor u MMA-u, ako može možda dva uzora istaknuti, jedan na nekoj regionalnoj razini i na svjetskoj razini? Ako imaš uzora. Jedan od uzora je definitivno Soldić. Soldić je nekako pokazuje da stvarno možemo uspjeti na toj internacionalnoj razini i pokazuje koliko smo zapravo mi kao Hrvati, kao borci jaki. I isto tako na tu stranu Delija. Znači Delija je pokazao da kroz sve te najgore situacije koje ti se mogu dogoditi, puknuće noge, gubiš neke važne borbe, čovjek je samo išao kroz to sve i gradio svoj put, tako da on je baš inspiracija da nije da svi moramo biti savršeni i imati neki savršen rekord, nego jednostavno moramo gaziti dalje i time pokazati karakter. To je to. A ko bi rekao da ti je najveća podrška sada? Najveća podrška mi je uvijek majka. Ona uvijek je tu, ona uvijek ispituje kako, šta, kako njoj gledat borbe i to? Njoj je uvijek teško. Evo sad kad je bio Gabriel, ona govori kad će biti Gabriel, pa onda da gleda i njegove borbe, ona ne može to gledat, ne može gledat bilo koga od naših, sa kojima si je dobra, ali užasna je podrška u tome svemu i ja sam nakon borbe, koliko sam bio ponosan na sebe što sam odradio cijeli taj put, toliko sam bio ponosan i na nju. Jer vidi, nakon borbe ja sam izgledao kao totalni nered. I onda kad se vratio kući, ja sam uvijek imao onako jebate, šta će ona sad reći, šta će ona sad meni pričat. Žena je došla, jesi dobro sam, ok, bla bla bla. Znači otišao sam, ona se brinula za mene i svi ostali koji su bili u tom cijelom putu. Evo jednim dijelom da se zahvalim isto Iris, moja maserka koja je stvarno u tom trenutku kad je bilo da mi je puknuta noga, svaki dan dolazila, masirala mi nogu, izbijala mi sve te podljeve, tako da ona mi je zapravo najviše pomogla u tome da brzo se vratim nazad u trening. I isto tako još neki ljudi koji ćemo spomenuti. A da malo skrenem s teme, kako voliš provoditi slobodno vrijeme inače? Kako volim provoditi slobodno vrijeme? Pa slobodno vrijeme mi je sad malo više dostupno. Prije sam si onako stavljao raspored da mi je pun, jer ako radim kroz cijeli dan, imam osjećaj da sam time aktivan i da radim nešto, da sam zaslužio taj dan. Da, produktivan sam A sad sam si nekako to smanjio, vodio sam jednu grupu tu u Grindhouse-u, to sam sad maknuo se malo od toga, imam jedne grupe koje vodim u Hammeru, u Botincu, počeo sam sa tim MMA grupama, između svojih treninga radim, taksiram, tako da sve ostalo zapravo isto. Kad nekom objašnjavam svoj život, to je dosta dosadan život. To je trening, posao,
trening, možda vodim trening, dođem doma, radim, odmaram. Neke serije, gejmanje. Neke serije, gejmanje, evo, doslovno to. Evo, volim filmove, pogledam si filmove, tu i tamo odem u kino i to ti je zapravo to. Nema tu nekog uzbudljivog života, ali to je potrebno da bi bio šampion jednog dana. Pa vidjeli smo na društvenim mrežama da i ti s Ognjenom imaš nekih neriješenih računa, pa kako gledaš sad na tu situaciju, znam, Kameleon se bori s njim, pa kako ti gledaš na sve to? Ma vidite, mislim, od početka te priče, ja sam njega sprdao. Znači, ja sam pričao, meni je smiješno da on se prema Gabrielu tako odnosio i da je sa njim, ne znam, insistirao neki meč, ja sam bio 5 puta gori od nje. 5 puta gori što se tiče vrijeđanja i tih nekih stvari. Nije da sam ja vrijeđao, nego jednostavno samo sam govorio neke stvari koje su realnost. Znači ja sam govorio, gled, ti si bio kukavica, znači nisi se htio boriti, nisi htio pokazati srce, zašto si ti došao u taj show i oduzeo priliku nekome koji stvarno mogu doći pokazati svoje kvalitete. Ja sam jednostavno takav, nemam dlake na jeziku, ja ću mu reći točno to što mu ide. Ali meni je smiješno što uopće se dovodi u bilo kakvu priču jer odeš na bilo koju stranicu, nema. Ognjen Kovačević, eventualno ćeš naći neki grappling meč, nema MMA meča, nema boksa, on odrađuje neke boksačke sparinge da bi radio MMA borbu, to nema meda. Znači nema tu šta za reći. Znači mi smo svi, imamo amaterske karijere, poluprofesionalne, ovdje smo se borili, ovdje smo radili. Ja sam zapravo 17 godina, od svojih 28 godina, ja sam 17 godina u borilačkom sportu. Pa želim vidjeti, znači, koje ti sportove meni predlažeš. I onda javljaš se MMA borcu i onda ti meni uspostavljaš neka pravila, ja bi radio bare knuckle. Jebi ga, ja bi isto svašta, ali ne ide. Znači, ako hoćeš, dođeš na teren i to je to. Makar, moje predviđanje svega toga je, ako se pojavi na borbi sa Gabrielom, znači, kad dođe borba sa Gabrielom, on će jako brzo past, i nakon toga će razmišljati o tome kako će možda boksati na nekoj regionalnoj razini, ako i to, ili će se vratiti na grappling mečeve gdje će se tamo valjati i to je to. Nema od njega ništa. To je moje jednostavno iskreno mišljenje, nije nikako vrijeđanje, ja sam moje govorio iskreno kako to mislim, da je on sad došao jer svi smo mi njemu pružili priliku. Svi smo mu dali priliku, dođi treniraj s nama, dođi pokaži se, napreduj, odi na neke amaterske razine, odi treniraj MMA, znači nismo mi bili samo bezobrazni prema njemu. Gabriel posebno, on je bio predobar prema njemu što sam ja njemu uvijek govorio. Bili smo dobri prema njemu, dali smo mu priliku, on nije znao iskoristiti tu priliku, nije pokazao ozbiljnost. Mi tu ne prihvaćamo ništa drugo osim ozbiljnih boraca i ozbiljnih ljudi koji žele napredovati u ovom sportu. Jer svi smo okruženi sa takvim ljudima. Zašto bi se ja okružio sa nekim slabićem koji ne može odraditi trening do kraja? On nema mjesta jednostavno u ovom tu sportu, to će mu Gabriel dokazati sad u subotu i ja sumnjam da će on htjeti ikakvo dodatno dokazivanje nakon toga. Smatram da ni Gabriel ni ja smo 2 svjetlosne godine ispred njega, tako da on treba još se puno kruha najesti da bi on došao do toga, ali o tom potom. Ko zna, MMA je sport, kako ljudi kažu za nogomet lopta okrugla, tako i za MMA. Nikad ne znam šta se može dogoditi, ali za nešto sam siguran, a to je da Ognjen neće izdržati van prve runde sa Gabrielom, a sa mnom isto tako bi se dogodilo, tako da nema potrebno ni prevelikim pričanjima. Okay. A di sebe vidiš sad, kad možemo tebe opet očekivati u kavezu, koji su planovi? Pa planovi su da napredujemo u svakom segmentu koji nam je falio, budemo aktivni i čekamo pravilnu priliku koja će se dogoditi. Znači, ljudi nisu svjesni da ja sam od tih Vikinga do svoje profesionalne borbe u Areni Zagreb, da je to prošlo 10 mjeseci. Ja sam unutar tih 10 mjeseci imao 6 borbi. Znači, borio se 2 puta amatersko, 3 puta amatersko, 2 puta poluprofesionalno i profesionalnu borbu ili ti ga debi odradio u areni. Tako da ja sam baš bio aktivan te godine. Ako se nešto pojavi, super, ali ja ništa ne sjedim. Ja napredujem sa svojim gameom u potpunosti i gledamo što će se otvoriti. Šta god da se otvori, mi ćemo to odmah prihvatiti. Okay. Daj mi malo ispričaj o svojom nas u Grindhousu, tu smo, ispričaj malo kakva je tu atmosfera i šta čini Grindhouse posebnim. Pa Grindhouse je neko mjesto koje sam ja od nekih prvih mjesec dana u kojem sam počeo trenirati uopće u Grindhouse, od prvog džima u kojem smo bili. Ja sam znao da je to moja obitelj i da mogu se osjećati opušteno i slobodno i kao ja mogu se osjećati u ovome klubu. To su
ljudi koji su pametniji od mene, sposobniji od mene, jači od mene, tako da ja gledam, okružim se takvim ljudima koji nisu samo u sportskom smislu na nekoj razini, nego isto kao i ljudi. Mogu mi puno pokazati, naučiti me i jednostavno želim biti okružen takvim ljudima koji su uvijek bolji od mene. Tako da ja se osjećam jako sretno i zadovoljno ovdje. Mislim da stvaramo fantastičnu ekipu i ljudi će tek početi otkrivati naše kvalitete sa vremenom. Već sad smo počeli pokazivati neke ozbiljne rezultate, ali naše vrijeme tek dolazi. I sam još opisi koliko misliš da je bitno biti blizak sa trenerima, ne samo na profesionalnoj razini, nego i na nekoj prijateljskoj možda, da se stvarno razumijete. Pa, odnos sa trenerom na kraju krajeva uvijek mora biti iskren. To je prva stvar koja je najvažnija, jer meni trener ne smije biti taj koji će reći gle, bilo je neki greškica, ali odradio si super. Ja želim trenera koji će reći gle stari, odradio si sa kurac, znači ovo nije valjalo nikako, trebamo poboljšati ovo i ovo, znači da vidi moje greške, da me navodi u mojim greškama, kako u sportskom smislu, tako i u nekom karakternom, ako ja ispadam takav i takav, da mi kaže gle, ovo nije korektno, znači ne predstavljaš naš klub u najboljem svjetlu, što ja uvijek želim napraviti. Tako da ja uvijek cijenim njegovo vodstvo i držim ga se što više. Ništa, Filipe, hvala ti i nadam se da te gledamo brzo. Evo, hvala vama na ovom intervjuu i nadam se da sam koliko toliko ispunio riječi.